Dan svima, prije svega lijep pozdrav potpredsjedniku vlade, ministru Bačiću, državnoj tajnici Duni Magaš i ostaloj ekipi iz ministarstva. Mi smo zapravo danas odradili našu redovnu koordinaciju gdje analiziramo što smo napravili u proteklom razdoblju. Pa evo, pozdrav svima, pozdravljam župana Kolara i načelnika. Danas smo održali zajednički sastanak vezano za realizaciju prije svega projekata koje Krapinsko-zagorska županija provodi na uz financiranje iz Fonda solidarnosti Europske unije. Ono što je važno za odmah uvodno reći, da je na području ove županije da se provode projekti u iznosu vrijednosti, u iznosu od 100 milijuna eura. No, pored toga, županija je krajnji korisnik sredstava na kojima je oko 15 milijuna eura radova koji se također provode. To se prije svega odnosi na zgrade ovdje na području Krapinsko-zagorske županije. Ali ono što ne treba smetnuti s uma, to je da druga državna tijela, i Ministarstvo kulture, i Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, i Ministarstvo gospodarstva, i svega Hrvatske vode, provode još dodatnih 50 milijuna eura na području Krapinsko-zagorske županije koji se kontinuirano provode, zašto se nadamo da će biti dovršeni do kraja predviđenog roka, a to je do kraja lipnja ove godine. To samo prebacivaju. Da. Niko ništa ne zna. Da bi dobio jednog gospodina koji mi je rekao da bi možda mogao dobiti 10.000 eura. Ja sam samo dva mjeseca... Cijelu kuću ste napravili. Kuća je ogromna, 300. Imam račune, možda 170.000. Ja sam komplet žbuku skidao naku. Ponovo su mrežice, ovi dečki kaj su crkve obnavlja, oni su mi radili. Imam i od njih neke račune, pa od keramičara i tako. Nemam sve, jer one su mi prijatelji pomogli. Da. Mislim da to mene vrijeđa, razumijete? Jer ja nisam nikoga čekao, nisam niti znao koji bi zakon i ništa. Ja sam svi spašavao kuću. Dakle, sve oni računi koji imate i koji se mogu pravdati će vam biti isplaćeni, to uopće nema dileme. Da, ali gospodin iz ministarstva je bio sve poslikao, veli super si to sredio, veli svaka čast, niti mi ne bi bolje, normalno je da ne bi bolje, to je moja kuća, da se razumijemo. Malo se tu i cijepi dlači kod zakona i to znam, treba sve mora biti podloga za isplatu, to vam je jasno. To ćemo, i ono što je vjereno i što je plaćeno, bit će vam sigurno od strane ministarstva isplaćeno. Legalizacije, to 45.000 kuna, to mogu i dokazati. Da, legalizacija, legalizaciju su i drugi morali. A mi smo napravili, razumijete? Onaj koji je napravio kuću koju je za kune imao akte o građenju, mora napraviti legalizaciju. Ja sam u staru kuću, pa dobro, kad je spalo, ali ja sam, ne sad, nije to sad, nego onda kad je bila legalizacija. Da, znam.